Tokom proslave dana Ruske flote u Sankt Peterburgu, predsjednik Rusije Vladimir Putin izjavio je da će Rusija smatrati da je oslobođena prethodno nametnutog moratorijuma na raspoređivanje raketa srednjeg i kratkog dometa u slučaju da Sjedinjene američke države nastave sa planovima za razmještanje visokopreciznih raketnih sistema dugog dometa u Njemačkoj od 2026. godine. Putin je istakao da bi rakete postavljene u Njemačkoj mogle dostići ključne ruske državne i vojne objekte uključujući administrativne i industrijske centre te odbranbenu infrastrukturu. On je naveo da bi vrijeme leta ovih raketa do ciljeva u Rusiji moglo biti oko 10 minuta, dodajući da bi ove rakete mogle biti opremljene i nuklearnim bojevim glavama. Ako Sjedinjene američke države sprovedu takve planove, smatraćemo da smo slobodni od ranije pretpostavljenog jednostranog moratorijuma na raspoređivanje udarnih sistema srednjeg i kratkog dometa. To uključuje i povećanje sposobnosti obalskih snaga naše mornarice, izjavio je Putin. Predsjednik Rusije je također najavio završnu fazu razvoja novih udarnih sistema i upozorio na recipročne mjere koje će Rusija preduzeti u odgovoru na raspoređivanje američkih raketa širom svijeta. On je napomenuo da će se Rusija nastaviti fokusirati na opremanje svoje flote hipersoničnim sistemima kao i na razvoj sistema za izviđanje, posmatranje i vasdušnu obranu. Savremeno oružje stalno popunjava našu flotu i neophodno je za upravljanje modernim brodovima i oružjem, rekao je Putin. Putin je također osudio Sjedinjene Američke Države zbog, kako je rekao, podsticanja tenzija zbog letova ruske strateške avijacije, ističući da su i Sjedinjene Američke Države redovno patrolirale ruskim granicama.